Svjetlo je njegova poezija, ljubav, a u konačnici i posao. Iako njegovo obrazovanje nije odmah krenulo putem svjetla, ipak ga je na kraju pronašao. Njegovo ime je Ranko Skansi. Ranko, kako ste otkrili svjetlo i kako ste se u njega zaljubili? U srednjoj školi sam počeo eksperimentirati sa svjetlom. I u to doba, naravno da su bila mnoga ograničenja, ali sam shvatio, ne znajući još osnove optike i matematike koja leži iza toga, shvatio sam da optička sredstva uredno mogu manipulirati sa umjetnim svjetlom, pa i sa prirodnom. Još uvijek nisam distancirao svjetlo u smislu prirodno-umjetno, ali već se dalo naslutiti nešto. Krenuo sam na fakultet gdje sam završio geologiju, koja je u stvari bila plod moje ljubavi prema kristalima, koji su opet posredno sa svjetlom povezani. Već na prvoj godini sam shvatio da geologija nije studij svjetla u kristalima, nego potpuno nešto drugo. Ok. Prihvatio sam to jer me zaintrigiralo more drugih lijepih predmeta koji su bili u programu. Počeo sam raditi kao naftni geolog. Došao je rat, front. S fronta sam otišao u Italiju, tamo sam radio na dizajnu. I tu je u stvari bio prvi kontakt sa konkretnim svjetlom, odnosno rasvjetom, jer je vlasnik firme u kojoj sam radio bio arhitekt i radeći na interijerima, on je često koristio neke moje ideje, koncepte, upravo zbog svjetla. Ja sam nekako tad u to doba shvatio da imam jedan talent, da imam smisao za to, da ja u stvari čujem svjetlo. Kod mnogih svjetlo završava sa vidom i kad zatvore oči oni u stvari nisu svjesni dalje svjetla. Ja sam ga u stanju čuti, pa čak i osjetiti na prstima. Vi ste na kraju zapravo stekli titulu majstora svjetla. Osim na Akademiji za film i televiziju i kazalište, kod nas nema studija koje bi učio ljude o svjetlu. Oni imaju majstora rasvjete to je vrhunska jedna disciplina, ali nažalost mnogi od tih ljudi ostaju samo u kazalištu, ne iskoračuju van, ne idu u smjeru arhitekture pa da u stvari na neki način rade i taj dizajn svjetla u interijerima ili u eksterijerima koji nisu kazalište. Zato sam završio u Londonu gdje je postojao magisterij svjetla i rasvjete. Kad zapravo počinje vaša karijera? Čime? Pozdravom suncu kao prvom velikom i široko i daleko poznatom projektu mogu zahvaliti da je to bio početak nečega što mogu zvati moja karijera u rasvjeti. Zadarski arhitekt Nikola Bašić, koji je osmislio cijeli taj dio Zadarske rive uz mnoga svoja druga uspješna, rekao bi, remek djela, u jednom trenutku je malo ostao bez daha što se tiče svjetla. Imao je koncept da bi rasvjetlio to sunce sa žutim svjetlom. Tek mojom intervencijom u stvari se dogodio taj jedan kvantni pomak, kvantni skok, tako da smo napravili višestruki displej koji ispod sebe ima solarne panele. Napravili smo jednu multifunkcionalnu strukturu koja je bila dovoljna sama hraniti sebe. Kasnije smo ustanovili da to nema smisla, da je puno povoljnije prodavati struju HEP-u po danu, a po noći kupovati. Danas ono što se vidi na ekranu u stvari je, ako ljudi znaju, postoji jedan mali softver koji se zove Winamp, koji je na početku služio za slušanje muzike i on je imao mogućnost vizualizacije. Ta vizualizacija od Radio Zadra danas se vidi na Pozdravu suncu. Znači neko govori, svira, ljudi ne znaju šta je u podlozi, ali to je vizualizacija koja se događa na Pozdravu suncu. Kada klijenti dolaze k vama, znaju što žele, ne znaju što žele, s kojom idejom uopće dolaze? 80% ljudi u stvari ne zna što želi, dođu i kažu ja bi novu rasvjetu. Ok. 20% ljudi kaže ja bi novu rasvjetu i imam ideju kako bi to trebalo izgledati. Jedna i druga grupa ljudi meni nisu ništa olakšali posao.
sve kreće od nule praktički. Jer ja tad moram shvatiti koji stil oni vole. Moram shvatiti koje aktivnosti obavljaju u tom prostoru. Moram shvatiti ko sve dolazi u taj prostor, koji uzrasti, da li tu ima životinja, da li su to samo ljudi kad govorimo o privatnom interijeru. Da li su to i ljudi treće generacije koji nekad često ne vide dobro, pa im treba više svjetla. To su sve elementi koji su meni potrebni da bi koncipirao rasvjetu. Postoji li univerzalno svjetlo koje bismo svi trebali imati? Postoje okviri određenih prostora i svjetlo koje odgovara tim okvirima. Iako je samo svjetlo, vidljivi dio spektra, puno širi jedan pojam od onog što je konkretno za određeni prostor nužno. Često mi prostore dijelimo na javne i privatne. Iako kad sam radio 2 vile u islamskom svijetu, oni imaju vrlo distanciran dio svoje kuće koji je javan i koji je privatan. U javni prostor sam bez problema mogao ući. U privatan nije bilo šanse. Kako ste onda tamo napravili svjetlo? Samo po priči, dakle ja nisam mogao dobiti fotografiju tog prostora, nisam dobio nacrte, nisam dobio ništa. Po priči vlasnika koji je želio da mu se rasvjeta koncipira, ja sam morao intuirati kako to stvarno izgleda i ko se u stvari unutra skriva. Koja vrsta svjetla uopće postoje i koja prostorija bi kakvo svjetlo trebala imati? Osnovno bih rekao da postoji disperzno svjetlo koje je podjednako na sve strane, koje ne radi oštre sjene i koje u načelu ne zablještava, ne blješti. I postoji oštro svjetlo, obrnutih karakteristika. Od ta dva svjetla treba znati koje koristiti. Prirodno svjetlo kao jedan ekstrem je svjetlo koje vi ne možete pojačati, smanjiti i upaliti kad god želite. To je svjetlo koje postoji kad sunce svijetli. Njega možete reducirati sa nekim sjenilima. To je prihvatljiva opcija. Kod umjetnog svjetla je drugačije. Možete ga uključiti kad god. I tu imate oštro i disperzno svjetlo. E sad, upotrebom, kombinacijom i intenzitetom ta dva svjetla dobivate određene scene u prostoru koje mogu biti vrlo šarmantne, mogu biti dosadne, mogu biti opuštajuće ili uznemirujuće, u smislu da vam koncentracija se jako digne i da vam čak adrenalin bude relativno visok. U prostorima gdje se intenzivni poslovi rade kao što su operacijske dvorane, kao što su hitne pomoći, kao što je stomatološka ambulanta, kao što je ured u konačnici. Dakle, to su prostori gdje treba oštro i hladnije bijelo svjetlo. Svi drugi prostori su prezadovoljni ako imaju umjereno bijelo svjetlo ili toplo bijelo svjetlo. Toplo bijelo svjetlo, posebno kad se radi o puno malih izvora, disperziranih po prostoru, podsjeća na puno malih svijeća koje svijetle okolo. I vi kad gledate u jednu točku, vi u perifernom polju vidite te male svječice. I to je nešto što je jako opuštajuće, što je jako relaksirajuće. Osim velikih projekata koje ste radili, kad ste u svom stanu projektirali rasvjetu, je li to bio najteži projekt koji ste radili ili najlakši? Pa skoro da bih rekao da je bio najteži, jer s jedne strane odgovornost koju osjećam prema svakom projektu kojega radim je podjednaka, pa tako to uključuje i naš stan. Taj naš stan danas je jedan mali showroom, jedna mala pozornica na kojoj ljudi mogu vidjeti kako bi se trebala rasvjeta određenih prostorija realizirati. Ranko, hvala vam puno na razgovoru. Nema na čemu, hvala vama na pozivu.